Rasprava je prošla civilizirana, svi govornici u raspravi su se obraćali između ostaloga medijima, pa putem medija i javnosti. Mislim da je to bilo jedna pametna komunikacija gdje se nikoga ni jednog trenutka nije prozivalo ili prijetilo ili prostačilo, nego da pače civilizirano se apeliralo da se javnost i prvenstveno naši navijači istinito obavijeste o svemu. Dinamo je uspješan financijski, iako smo poslovnu godinu papirnato završili u minusu. Činjenica je da nam je ostalo da smo protivnih 5 godina iskazivali stalno dobit. Ovo je prva godina gdje smo iskazali minus, ali kako smo imali 204 milijuna kuna prenešeno u kapital iz prošlih godina, tako smo sada još u plusu oko 170 i nešto milijuna kuna u kapitalu za opet neka teška vremena koja je ispred nas. Što je još bilo? Govorili smo naravno o organizaciji kluba, govorili smo o sportskim rezultatima, to je jednoglasno, sve odluke su jednoglasno prihvaćene, nije bilo niti suzdržanih, niti onih koji su protiv. Žao mi je što veliki broj skupštinara nije mogao prisustvovati u skupštini jer nisu mogli proći ovaj kordon koji je bio ispred stadiona, gdje čak i policija iz sigurnosnih razloga nije mogla pustiti na skupštinu da se ne ugrozi imovina njihova. Mi molim vas da publika svojim dolaskom, svojim sportskim ponašanjem i bodrenjem, vi mediji stvaranjem jedinog sportskog ozračja i mi koji smo zaduženi prvenstveno nogometaši, treneri i mi upravama klubova, da napravimo jedan proizvod, jedan spektakl, da se što manje govori o nama svima u negativnom svjetlu. Evo, to je moja nekakva božićna poruka, novogodišnja poruka svim ljudima, Hrvatima, gdje se ispričavam svima onima kojima sam nekad nešto prouzročio, nekako neraspoloženje ili nelagodu ili bilo što drugo, i obećam da nedostatke koji su mi se dogodili, odnosno na koje su mi ukazali, da ću ih nastojati ispravljati isključivo za dobrobit Dinama i uključujući inicijative zajedno za Dinamo. Prema tome, nitko si nema za pravo, ni ja, ni ova skupština, ni izvršni odbor.